Prošle godine 2K Sports elegantno je pomeo sportsku konkurenciju sa svojom košarkaškom simulacijom predvođenom najvećim velikanom tog sporta. Malo tko je vjerovao da se takva gotovo savršena igra može ponoviti, a kamoli tek nadmašiti. U prilog tome išla je i dosadašnja neparna kvaliteta NBA naslova iz Visual Concepts razvojnog studija, koji je naime prošli godina redom izbacivao bolje igre s neparnim brojem na kraju. E pa ovogodišnji naslov s parnim brojem na kraju očito je iznimka ovog pravila. Thanks for taking the time to answer my questions. We're picking 18th in the upcoming draft and are very interested in what you bring to the table. My Player i dalje je prisutan kao glavni single player mod igre, a ove godine bolji je nego ikad. Od kreacije vaše buduće NBA zvijezde preko dokazivanja kvalitete kroz prvu utakmicu, pa sve do potpisivanja ugovora s određenom momčadi i samog igranja u NBA-u, svaki segment ovog moda je detaljnije i kvalitetnije razrađen. Ove godine vaš igrač nešto je kvalitetniji na samom početku njegovog uspona prema vrhu. Sada je uz atribute, pomoću skill bodova, moguće unaprijediti i pojedine mogućnosti, kao što su dribbling potezi ili vrste, odnosno načini šutiranja. Tu su još i zadaci koje dobijete prije i za vrijeme svake utakmice koji vas dodatno angažiraju na terenu i potiču da budete bolji igrač, kako u obrani, tako i u napadu. U karijeri dobivate plaću, a trošiti je možete na razne načine. Primjerice, možete darovati određenu svotu dobrotvornoj udruzi NBA Cares, što vam diže globalnu popularnost. Ili možete otvoriti training camp i time si podići neke atribute, ili pak organizirati neku feštu i time pridobiti naklonost suigrača. My Player mod višestruko je napredovao, a uz vrlo dinamičnu, atraktivnu i opsežnu karijeru spada u sam vrh sportskih modova općenito. Velika novost je NBA's Greatest mod, koji uz utakmicu sa Jordanom nudi još 14 njih s isto toliko legendi ovog sporta. Arene, pravila, dresovi i prikazivanje rezultata vjerno su preneseni iz različitih razdoblja odigravanja tih slavnih utakmica. Ovo je veličanstveni mod u koji se vrlo lako uživiti i koji nijednog ljubitelja košarke neće ostaviti ravnodušno. Ostatak single player modova je standardan, a podrazumijeva Quick Match, Association, Ligu, Playoffse itd. Multiplayer komponenta igre napokon ima svoj posebni izbornik koji izgleda i funkcionira više nego dobro. Osim ranked, team up i privatnih mečeva s prijateljima, igra nudi i online association mod, koji pokriva nedostatak prošlogodišnjeg online league moda. Prošlogodišnji 2K11 bio je gotovo bez mana i na području gameplaya, no kao trn u oku spominjala se protivnička obrana, a ona sada djeluje mnogo realnije, čvršće i agresivnije. Nasumična i brzopleta dodavanja u većini slučajeva završavaju ukradenom loptom i atraktivnom snimkom zakucavanja protivničkog igrača. Gameplay je općenito dinamičniji i sve više podsjeća na gledanje TV prijenosa, a pametnijom igrom računalih protivnika igra je postala teža, no i bolja, realnija simulacija, što je zajednica od 2K-a i tražila. Grafički igra je također napredovala, a to se najviše tiče publike koja je sada življa nego ikad. Detalji kojima su dočarane glavne NBA zvijezde su fascinantni, a i ostatak malo manje poznatog društva ne odmiče puno po tom pitanju. Retro utakmice iz Greatest moda priča su za sebe. Od crno-bijelog iz 60-ih pa sve do modernog prijenosa iz 90-ih, mnogo je pozornosti posvećeno svim detaljima, izgledu tadašnjih igrača, dvorana i načinu praćenja rezultata. Prezentacija jedne all-star utakmice uz uvod sa fantastično izvedenim predstavljanjima glavnih zvijezda, dok u pozadini svira Fast Lane, a komentatori maksimalno dižu atmosferu, ne zaboravljaju se tek tako. Kamera ima na pregršt, a za ponovljene snimke najatraktivnijih poteza opet se brine Sprite, koji nije ni približno dosadan kao recimo prošle godine. Kažu kako je jaka konkurencija prava stvar za krajnje korisnike, odnosno kupce. 2K Sports nije imao konkurencije od strane drugih developera ove godine, no srećom za sve nas potrudili su se uzeti si kao konkurenta samoga sebe, odnosno fenomenalni 2K11 i uspjeli nadmašiti ga. Od ideje da igračima daju virtualnu mogućnost proživljavanja najvećih trenutaka iz prebogate karijere Michael Jordana, pa do sakupljanja 15-ak legendi u jedan mod, proizašlo je remek djelo imena NBA 2K12. Za još više detalja o igri kliknite na link u opisu videa i provjerite našu punu recenziju.
We'll be right back.